Evo i ove godine nalazimo se na vrhu Helma, pored malog mjesta u Südtirolu Sextena, gdje Hrvatski zbor učitelja i trenera sportova na snijegu po već 15. puta organizira državni seminar za potvrđivanje licence za učitelje, trenere skijanja i snježnih sportova. Vrijeme je predivno, snježni uvjeti su kao i svake godine fenomenalni i naši učitelji će imati priliku ova 3 dana proći kompletnu školu skijanja, hrvatsku školu skijanja, proći nove elemente i pripremiti se za nadolazeću skijašku sezonu koja je pred nama. Prva 3 dana, znači 3 dana koja su prethodila državnom seminaru za učitelje i trenere sportova na snijegu, imao je i novo osnovani hrvatski demo tim. To su 10 najboljih skijaša učitelja koji su na prošle sezone odabrani na jednom natjecanju. Počeli su svoje pripreme za Interski kongres, svjetsko prvenstvo učitelja skijanja, koje se održava svake 4 godine, a 2015. će biti u Argentini, u Ushuaiji. Tim je pomlađen, došli su neki bivši natjecatelji koji su prestali sa svojim aktivnim sudjelovanjem u svjetskim kupovima, na svjetskim prvenstvima i olimpijskim igrama i sad su se pridružili našem demo timu. Tu je Nika Flajs, Ana Marija Vučinić, Lukica Dobrinić i svi oni koji su zaslužili i izborili mjesto u prvi 10. Mene stvarno to impresionira, znaš, jer, gledaj, konkurencija ima jasno isto dobre skije, ali jedne godine je ovaj trik kao marketinški trik, druge godine je nešto dizajnersko i odbaci se to i onda sad je ovo najbolje. Mislim da pači, te skije su sigurno odlične, ali kod nas mi se sviđa baš to da sve ono što je dobro napravljeno i dobro istestirano, da to stoji. Samo se iz godine još neka unapređenja naprave, ali stoji, ne, čvrsto stoji. To je super i onda imaš stvarno dobre one razloge da ih kod prodaje, kod marketingu, svega da možeš ubediti ljude da su stvarno dobre. I ovi testovi su sigurno jedna stvar koji najviše pomažu jer mogu ljudi tu na snijegu sprobati. Evo, moramo zahvaliti i našim sponzorima da su nam omogućili ovakav način treninga i održavanje seminara. Tu prije svega bih htio reći na Elan koji je donio te skije da svi naši učesnici, a ima ih preko 350, probaju nove modele Elan skija. Tu su bole, kacige, naočale, sve ono što spada pod tu tvrtku. I moramo reći isto tako osiguranje, svi naši članovi osigurani su preko Alijansa, Karlovačko nas sponzorira, Radler i bezalkoholna piva, zatim Kotan i Začini, da začinimo ovaj lijepi seminar i svi ovi ostali, Opel i svi ostali koje ja imam i nosim kao sponzore na svojoj jakni. Još jednom svima vama puno hvala.